Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate emisiju iz Gornjeg grada u kojoj ćemo o aktualnim gradskim temama razgovarati s gradskim zastupnikom Tihomirom Milovcem. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, s obzirom da ste mi odboru za kulturu, morat ćemo se za početak osvrnuti na kulturu u gradu Zagrebu. Naime, iz državnog proračuna se izdvaja tek 0,8% za kulturne djelatnike, dok se proračun puni sa 4,6% državnog novca. Kakva je situacija u gradu Zagrebu? Pa, naš ured za kulturu se voli pohvaliti kako je u postocima puno bolje od države i to je točno. U odnosu na proračun grada Zagreba, to radi se nekih 6% koje ide direktno za kulturu, to je negde oko 500 miliona kuna, što je pristojan novac, tu se mora priznati. Međutim, moramo odmah reći da je to, ako se uspoređujemo i sa nekim drugim gradovima, ipak u postocima manje, neki istina, manji gradovi dižu to i na 11-12%, što je u njihovim omjerima vjerovatno neusporedivo manje nominalno novca nego kod nas, ali je činjenica da je politika im možda okrenuta više prema, upravo prema kulturi. Dakle, od tih novaca koji su u proračunu namijenjene za javne potrebe u kulturi, veliki dio zapravo ide na hladne pogone i održavanje, odnosno na plaće zaposlenima. Dakle, nekih 380 miliona ide upravo na te potrebe, plaće, troškove zaposlenih i tako dalje. Tek neki mali, manji dio, dakle, nekih 100 i nešto miliona ide na programske aktivnosti, na nezavisnu scenu i na ono što mi zapravo kao obični građani konzumiramo od kulturnih proizvoda u našim institucijama. Smatrate li da sve kulturne institucije u gradu Zagrebu trebaju ostati u gradskom vlasništvu ili se trebaju financirati iz vlastitog novca? Apsolutno moraju ostati u vlasništvu grada Zagreba. Ja sam jedan od onih koji se ne zalažem baš za to da se javne institucije pretvore u... da se recimo odu u privatni sektor. Partnerstva, da, to u svakom slučaju, to je jedan od modela koji pomaže i na razini iskustava evropskih država, partnerski odnosi sa privatnim investitorima, odnosno poduzetnicima u kulturi, sigurno je dobar. I osobno mislim da ima prostora da se u gradu Zagrebu krene sa takvim realizacijama, odnosno sa takvim inicijativama. Nešto je grad Zagreb do sada već napravio, recimo u slučaju Pogona, Centra za kulturu Pogon i Histrionski dom, oni su upravo takvi centri koji su pola grad, pola privatne udruge. Zagreb ima 12 centara za kulturu, jedan od mogućnosti da se zapravo poboljša rad tih centara jest upravo to. I imamo mogućnost da te centre pretvorimo u javno-privatno partnerstvo. Nikako nisam za to da to postanu samo privatne institucije, zato što one služe javnoj svrsi i moraju biti u korist građana i moraju imati i taj neki način vrlo otvoreni i program koji pomaže kulturnom unapređenju našeg života i poboljšanju života, ne smije se dogoditi da postoji isključivo komercijalni sadržaj. Moramo se osvrnuti na gradsko kazalište Komedija. Oni još uvijek nemaju svoj vlastiti prostor, iako su utučeni novci u obnovu. Naime, to izgleda prekrasno, no ulaže se u prostor koji nije u vlasništvu grada Zagreba, odnosno u vlasništvu kazališta. To je jedan od niza problema koje Zagreb ima. Nije to jedina institucija koja ima problem prostora koji nije zagrebački, odnosno neadekvatan je za neku od funkcija. Komedija trenutno ima još dodatni problem jer im je ravnatelj dao ostavku i odlazi sa te funkcije i mi smo upravo to sad imali na Odboru za kulturu, imenovali smo VD ravnatelja. To je jedan od momenata u kojem vidimo zapravo da te neke tenzije koje postoje se manifestiraju i na upravljanje institucijama. Moja institucija u kojoj radim, Muzej suvremene umjetnosti, prije 10 godina smo uselili u novu zgradu i preko 40 godina smo bili u zapravo
neadekvatnim uvjetima, imali smo premalo prostora i objekt nije bio u vlasništvu grada Zagreba, nego je posle vraćen vlasnicima. Dakle, ima takvih nekoliko. Jedan od boljih primjera je u ovoj muzejskoj sektoru je etnografski muzej, na primjer, koji ima svoju zgradu, Muzej za umjetnosti i obrt koji ima svoju zgradu, dakle i vlasništvo je grad Zagreb. U tom smislu, sa tim objektima se da onda nešto kvalitetno i raditi. U tom, recimo, etnografski muzej upravo to i radi, razvijaju taj projekt obnove same zgrade, proširenje, suradnju sa gospodarskom komorom koja se nalazi u neposrednoj blizini sa dvorišne strane, gdje će raditi zapravo javni prostor od zajedničkog dvorišta, što je zapravo odličan projekt i financiran europskim novcem. I još k tome obnavljaju također sa europskim novcem objekt uzorite pivnice u Kačićevoj ulici, gdje će 2000 kvadrata biti namijenjeno novim čuvaonicama njihove građe. Prema vašim saznanjima, povlači li grad Zagreb dovoljno europskih sredstava za obnovu pročelja institucija kulturnih? A za pročelja sigurno ne, zato što uopće ne povlači nikakve novce za obnovu pročelja. Taj projekt je prije 2 ili 3 godine krenuo iz grada Zagreba. Međutim, isplaniran je pogrešno, rekao bih nekvalitetno isplaniran, tako da već u samom početku je pokazao se neučinkovit. Svega 20 miliona kuna koje je Zagreb tada planirao za obnovu fasada, pokazalo se da je to premali iznos i da je to trebalo povući ili iz europskih sredstava ili napraviti neki drugi model. Vi morate sa 20 miliona kuna možete obnoviti maksimalno 10 fasada u Donjem gradu, naravno, o tome govorim, što je zapravo za vidljivost premalo, ne? Dakle, naše donjogradske fasade su u dosta slabom ili vrlo lošem stanju, osim, ajde recimo, jedan dio je u ovih proteklih 30 godina obnovljen. Međutim, moramo reći da ne obnavljamo samo Donji grad, obnavljamo i Novi Zagreb, novozagrebačke fasade, zgrade također moramo pomoći u obnavljanju. Jedan dobar dio je na svu sreću već i obnovljen. Ali europski novac je jedna od ozbiljnih tema koje u Zagreb muči. Osnovan je ured za europske fondove i to je već dobar napredak, međutim, učinak nije dovoljan. Moramo se osvrnuti na kulturni centar Dubrava. Dio izgleda fantastično, dio zgrade se urušava u potpunosti. Imate li kakvih saznanja ili to možda na planu za rješavanje 2020. godine? Nažalost, nemam nikakvih ozbiljnih informacija vezano za Dubravu. To je doista dugogodišnji preko 30 ljeća, ako ne i 4. Predugo to traje. Bilo su neki problemi sa tim imovinsko-pravnim odnosima. Mislim da su se oni riješili. To je preozbiljno zamišljena dvorana i centar i trebalo bi ga nekako završiti. Hoće li? Trenutno nemam informaciju da li se tu nešto radi oko toga. Pa što se zapravo planira u 2020. godini onda napraviti na području grada Zagreba? Ako govorimo o kapitalnim objektima, a u tom bi mogla biti svaka obnova i jest svaka obnova kulturnih institucija, u tom smislu ne baš puno. Nažalost, projekti su vrlo skromni. Ono što se mi već u ovom mandatu svaki put kada se govori o, kada donosimo proračun ili kada usvajamo izvještaj na skupštini o realiziranom, dakle, svaki puta kritiziramo i molimo upravo da se više bavi upravo temama iz kulture, odnosno da investira u nove objekte, to se ne događa. Činjeni se da je prošle godine u proračunu bilo predviđeno 40 miliona kuna za kapitalne objekte, dakle obnove kulturnih institucija, pripreme troškovi za izradu dokumentacije, projekti za neke nove realizacije. Znate koliko je potrošeno? Sve skupa za sve kulturne institucije u Zagrebu 13 miliona. Dakle,
uračunajući pri tome i obnovu Gavele koja je zapravo koštala najviše i Muzička akademija. Dakle, za sve druge ustanove kapitalnih investicija nije bilo. Svodili su se na 200-300 kuna za izradu dokumentacije da bi se u izvještaju povuklo i taj novac i nestao iz proračuna. Dakle, doista se ne radi o kvalitetnom upravljanju kulturnim sektorom u Zagrebu, zagrebačkog kulturnog života na koncu. Ovdje ne govorimo o programima, jer programi su nešto drugo. Programi su zapravo stvar svih umjetnika koji rade na tome i njihovog entuzijazma, zapravo velikim dijelom entuzijazma. A ovdje govorimo o institucionalnoj podršci gradske uprave koja onda na neki način pomaže ili obavezna je pomoći i institucijama i izvan institucionalnom sektoru, dakle nezavisnom, raznim udrugama koje na neki način i rade jako veliki dio tog kulturnog kolača. Dakle, ove godine mislim da nije ništa značajno predviđeno, koliko sam, otprilike tu je negdje isti iznos, međutim, proračunom je uvijek lista želja, faktički. Ono po čemu zapravo možemo procijeniti učinkovitost uprave je izvještaj. Što je od toga napravljeno? I tu se zapravo vidi da to nisu baš neki ozbiljni rezultati. Zanimljivo je, spomenuli ste da se ulagalo u obnovu dvije institucije koje se raspadaju. Točno. Praktički. Dakle, Gavela je u situaciji, ispričavam se, da je krenula obnova 2017. godine, međutim, vlasnik tvrtke koja je započela tu obnovu je, nažalost, preminuo. Radovi stoje već dvije godine, ne može se prolaziti normalno, ne može se ulaziti, oni su ostali bez prostora. Znači, ulaz u, dakle, kod ravnatelje sa strane ulice, znači, doslovno građevinski ulaz. Kako je to moguće? Pa evo, to je jedna od tema koju smo i na Odboru za kulturu pokrenuli, a i kolega iz mog kluba, Gluma Storjanec, je jučer to i pitao gradonačelnika na aktualnom satu. Dakle, odgovori su nam došli iz adekvatnih ureda, ureda za graditeljstvo prvenstveno, da oni nisu mogli to kontrolirati. U redu, firma je koja je radila i dobila posao, otišla, proglasila stečaj. Na moje pitanje da kako to da se Zagreb ne može neki način osigurati, odnosno provjeriti da li firma... Kome su dali posao? Tako je, kome ste dali posao? Međutim, tu nema odgovora. Odgovor je da je proveden natječaj, da je izabran najpovoljniji i da eto, to su slučajnosti. Međutim, to nije jedini slučaj da se nama dogodila se tako i Arena, ako se sjećate, Arena je isto tako u sred, pa čak i Rotor, ovaj trenutni Rotor, u sred posla su firme odlazile u stečaj i morali su se nalaziti nove firme. Pretpostavljam da je to pravi razlog zašto Gavela stoji, ali činjenica da sad već godinu dana radovi su zaustavljeni u pola građevinskih poslova. Da ne kažem da doslovno curi kroz nezavršene stropove, da ljudi moraju ići hodnik, odnosno prilaznim haustorom koji je nesiguran iz onih osnovnih razloga, dakle požarnih izlaza, prolaza i tako dalje. Međutim, evo, uprava ne misli da je, možda i misli, ali oni zapravo užasno su spori. Dakle, jezivo su spori i u ovakvim situacijama nemate baš puno manevarskog prostora da provodite nekakve standardne procedure. Morate to, kako bih rekao, puno brže napraviti. Dakle, tu firmu je trebalo odmah zamijeniti, ići u dogovor sa drugom firmom. Nema baš puno vremena. Mislim, činjenica je da je... Da kazalište funkcionira. To je, kao što sam malo prije rekao, veliki entuzijazam. Ali zahvaljujući svojim djelatnicima, isključivo. Tako je, upravo zahvaljujući svojim djelatnicima. Publika se ponaša prilično kako je. Dakle, oni će u kazalište jako treba preko blata, ali je činjenica da to nisu standardi koje bi jedan veliki metropolski grad trebao dozvoliti. Dakle, te stvari se ne smiju dozvoliti.
Da, stalno se nazivamo nazivom kulturna metropola, a najmanje se ulaže u kulturu. O tome ide, dakle, u prilogi Muzička akademija koja je obnovljena prije nekoliko godina. Već sad su nagomileni računi za struju, da ne govorimo o stanju koje se događa da se zapravo Muzička akademija raspada. Rektor Boras je prozvao ministricu Divjak da ne ulaže u obrazovanje. Misli li možda Grad Zagreb nešto po tom pitanju napraviti? Pa Grad Zagreb je predvidio i ove godine nekih 3-4 miliona, čini mi se da je predviđeno kapitalnog ulaganja upravo i u Muzičku akademiju. I mi smo i do sada ulagali upravo u održavanje, odnosno u popravke. Takozvano dovršavanje akademije. Zapravo nismo dovršavali, nego smo vjerojatno popravljali ove neke nedostatke. To je još jedan pokazatelj zapravo da se kod nas preko sektora kulture zapravo radi nešto drugo. Dakle, ja tu sad moram evocirati i podsjetiti gledatelje na instituciju u kojoj radim, koju smo 10 godina upravo obilježili, koja je rađena po sličnom principu. Dakle, uloženo je puno više novaca nego što to zapravo po kvaliteti bi se moglo vidjeti. U trenutku kada je muzej bio u konstruktivnom dijelu završen, grad je napustio gradilište i otišao graditi arenu. To moram podsjetiti zato što vam hoću reći kako se zapravo grad maćehinski odnosi prema kulturi. 2 godine je stajao gradilište otvoreno, sa otvorenim instalacijama, nezavršena zgrada, sve posljedice upravo takvog ponašanja, jer je grad odlučio da će graditi terenu, a ne završiti muzej, mi danas to osjećamo. Isto tako curi na sve strane, imamo problema sa klimom, imamo sa vlagom, sa svim tim. Slično kao akademija glazbena, dapače i više. Dakle, hoću reći, to se ne smije dogoditi. To se ne možemo mi kao kulturni radnici imati nekakav položaj u kojem, ajde, kultura je kao ono na kraju svega, pa šta nam ostane i na neki način kako se s nama ponaša, neće se niko buniti, neće niko izaći na cestu. To je činjenica. Dakle, kulturni djelatnici nisu ti koji će, jer oni, a budimo iskreni, iznimno vole svoj posao i uživaju u tome što rade. Rijetko ćete naći neki muzej da će javno reći da je nezadovoljan sa uvjetima rada. Rade skromnim uvjetima, tek kad im grad na neki način osigura nekakav bolji uvjet, onda se na neki način publici može ponuditi još i više. Zato mislim da je i ovaj slučaj kao što je Muzička akademija pokazuje koliko se zapravo kroz naš sektor kulture odrađuje nešto drugo. Neću reći da se, a možda i se i o tome može govoriti, da se zapravo nekvalitetno upravlja investicijama i da se možda i pogoduje određenim izvođačima i tako dalje, ali opet govorim, te stvari se moraju događati puno, puno kvalitetnije prema sektoru kulture. Jedna od pozitivnih priča je zasigurno obnova Hrvatskog glazbenog zavoda koji izgleda prekrasno, no godinama se odlaže pitanje po pitanju dvorane za opere, operete i za mjuzikle. Ima li kakvih saznanja po tom pitanju? Da, nema. Nažalost, evo, pogodili ste temu koja je meni jako bliska. Nekako u svojoj politički program sam stavio upravo i to. Dakle, Zagreb definitivno treba jednu takvu, ja bih sad već rekao, i multifunkcionalnu dvoranu koja će pokriti upravo to. Modernu operu, moderni balet, nekakav takav izričaj koji je izričaj za 21. stoljeće. Ne u onom, može biti naravno i klasično, ali moramo doći do razine da imamo nove uvjete, nove tehnološke uvjete za takve stvari, a mi to nemamo. HNK nije više prigodno mjesto za recimo nekakav moderni... Da ne govorimo moderni... da i nemaju prostora za vježbe baleta. Tako je, a da ne kažemo da nam je problem i upravo i to. Imamo Lisinski koji opet nije toliko scenski prostor prikladan da bi mogao ugostiti takve projekte. Za koncerte je savršen prostor.
Nažalost, programski ja imam neke primjedbe, ali nećemo sad o tome. Dakle, sigurno Zagreb treba nešto tako. Meni je žao da to gradonačelnik i njegova uprava nisu prepoznali kada je određeno da Muzej suvremene umjetnosti bude u Novom Zagrebu, da su odmah pored muzeja negdje u neposrednoj blizini odredili parcele ili za nekakav takav sadržaj. Dakle, za javni, prvenstveno javni sadržaj, da li je to opera ili je to muzej arhitekture ili tako nešto, sigurno je trebalo biti. Nažalost, nama se sad prvi susjed je Kaufland. Bez obzira što je u redu, a i da ne reklamiram, činjenica da to su propuštene prilike. Dakle, mnogi su urbanisti i poznavatelji situacije oko urbanističkog razvoja grada Zagreba su savjetovali upravo da ta avenija Holjevac postane jedna avenija sa kulturnim sadržajima i javnim sadržajima, što bi bilo vrlo primjereno za jedan novi moderni grad koji razumije da mu je veliki dio grada s ove strane Save. Dakle, hoću reći, jedna dvorana koja će pokriti upravo taj segment scenskih umjetnosti neopisivo bi dobro došla. S obzirom da smo na samom kraju emisije, recite mi, osim kulturnih institucija, upravo kulturni djelatnici, prvenstveno mislim na samostalne umjetnike, nalaze se ovih dana u velikim problemima. Mislite li ih podržati u prosvjedu ukoliko dođe do prosvjeda i što mislite o prijedlogu novog zakona? Pa ja ću sigurno podržati svaki oblik izražavanja mišljenja, pa tako i u ovom slučaju prosvjed, ako se dogodi takav prosvjed. Osobno sam član jedne od udruga koju ovaj zakon zahvaća i proučio sam ga, barem onaj materijal koji smo do sada mogli vidjeti, sa primjedbama i bez primjedbi taj zakon zapravo je, ne vidi se razlog zašto se on uopće donosi. To je ono temeljno što jedan zakon mora znati, zašto se donosi, šta unapređuje u djelatnosti. Nažalost, ovaj zakon unapređuje samo upravljanje umjetničkim sektorom. Dakle, ministarstvo se zapravo centralizira u upravu i sve stavlja pod vlastiti nadzor, što nije nikako dobro u nekakvim demokratskim procesima, društvenim procesima. Do sada je možda moglo, bilo nekih primjedbi na sve to skupa, na organizaciju, međutim, to nije razlog da se cijela stvar postavlja u upravu i upravljanje ministarstvu, pogotovo zato što to onda jednostavno ograničava i slobode. Ne? Dakle, umjetnici moraju imati tu vrstu sloboda da i o vlastitoj sudbini odlučuju. Ovaj zakon zapravo im ograničava i životne slobode, a bojim se i umjetničke. Još samo u pola minute, dakle, vidjeli smo na sjednici Gradske skupštine, izglasano je 87 amandmana, ako se ne varam. Recite mi, kako ih stignete sve pripremiti do, evo, sljedeće, do nastavka skupštine? Pa, svaki dan čitajući i kontrolirajući sve šta se nalazi na planovima, urbanističkim planovima grada Zagreba, kontrolirati svaki amandman nije lako. Nisu svi u skupštini vješti u tome, imamo i pomagače, ali je činjenica da ovakav postupak da vi nakon 4 godine donošenja urbanističkog plana na zadnju sjednicu koja odlučuje o tom planu donosite 87 amandmana i to iz vladajuće garniture, to samo pokazuje iznimnu neozbiljnost u postupku i na neki način samovolju. Dakle, ne trebamo onda više niti zavod koji donosi, koji priređuje GUP, niti javnu raspravu. To nama ništa ne treba, dovoljno da gradonačelnik i njegova većina kažu, ok, ovo su moji amandmani, mi ćemo to doneti. Mi mislimo da je to jedan potpuno promašeni pristup i u GUP treba krenuti potpuno iz početka. Gospodine Milovac, hvala vam puno na razgovor. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije, samo smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada srdačan pozdrav.